Otvori svoje srce. Prepusti se. Dopustimo se sada biti slabi. Otvori srce Isusu koji je živi, koji je ovdje prisutan, koji se želi nastaniti u mojemu i u tvojemu srcu. On večeras želi liječiti i mene i tebe. Hvala ti, Isuse, što si mi dao milost da mogu reći da sam te potreban, da nisam dobro, da mi je teško, da sam preopterećen, da često puta ne razumijem mnoge ljude oko sebe, no ponekad kad se zagledam u svoju nutrinu, kao da ponekad sam sebe ne razumijem. Potreban si mi. Otvaramo ti svoja srca, Isuse. Ispuni ih snagom ljubavi tvoje. Osnaži me, ohrabri i podigni. Ja večeras ne želim biti jak. Ja te večeras jasno i glasno kažem da sam te potreban. Trebam te u svom životu. I teško mi je. Želim biti u tvojoj prisutnosti. Jedan trenutak je dovoljan da ti napraviš čudo
u nečijem životu. Jedan trenutak je dovoljan da se ti objaviš i proslaviš u životu svakoga od nas. Taj trenutak mogu pamtiti generacije i naraštaje koje nakon nas dolaze. Jedan trenutak je dovoljan. Ko sam ja? Da li me određuje misao drugoga, ono što drugi govori o meni? Da li me određuje moje materijalno bogatstvo ili siromaštvo? Ko sam, Isuse? Ti mi reci. Kada mi se srce ispuni tvojom ljubavlju, čujem jasno i glasno: ljubljeno dijete Božje. Ja nisam greška. Nitko od nas nije greška. Ti si savršen. Naš Bog je savršen. On ne stvara greške. On ništa ne stvara slučajno. Svatko od nas je stvoren savršeno. Upravo nas je takve zaželio. Takve nas je stvorio. Hvala ti, Isuse. Hvala ti što ti vjerujem da si me stvorio upravo takvog, kakvog si me zaželio. Da nisam greška. Iako su mi tokom života često puta znali reći da jesam. Često su me obeshrabrivali, ali ti me ohrabruješ. Ti mojemu srcu govoriš da se zagledam u tebe. Da živim od tebe, od tvoje ljubavi. Da će se moja čaša preliti i ispunit će moje srce. Ispunit ćeš ju tolikom ljubavlju da ću moći darivati, čak i kada drugi to ne zaslužuje. Jer upravo takva ljubav je mene dovela k tebi. Što je tebe dovelo u Isusovo naručje? Što te danas dovodi ovdje? Danas te želim susreti u svome srcu, Isuse, i pozivam te u svoje srce. Dođi, Isuse. Ljubi me kao što me još nitko nikada nije ljubio. Ohrabri me, Isuse. Ohrabri me, ispuni moje srce ljubavlju. Tako da se više ne obazirem na to što će neko drugi reći o meni. Daruj mi iskustvo susreta sa Tobom, sa Bogom koji je živ,
Ti si živ. Prisutan. Hvala ti što si mi dao milost da danas mogu biti ovdje s tobom. Hvala ti na tome što ne moram strahovati kao u Nigeriji, da će nas ovdje sada netko ubiti i oteti. Hvala ti što je jučer varaždinski biskup posjetio našu župu. Hvala ti na našem župniku. Ohrabri ga i osnaži ga, Isuse, prikazujemo ti našeg župnika i stavljamo ga pod zaštitu tvoga prečistog srca. Zaštiti ga od mojih slabosti, kada mislim da sam pametniji od njega, da bi ja neke stvari bolje i drugačije radio od njega, pa ponekad ne mogu izaći na kraj sa svojim ukućanima. Pa mislim ponekad pa kako bi izašao na kraj sa 100, sa 1000 ljudi. Hvala ti na njemu. Hvala ti što nikad nikoga neće odbiti kada ga neko zatraži ispovjed. Hvala ti što se razdaje, što se žrtvuje, što služi. Hvala ti što se mijenja zajedno sa nama. Hvala ti što je jedan od nas, što se veseli zajedno sa nama, a i što ponekad i tuguje zajedno sa nama. Hvala ti na tome što i ja sada vidim i primjećujem koliko sam ga prije znao ponekada osuditi u srcu, bez da izreknem jednu riječ, a toliko sam puta stavljao okove i vezivao ga lancima. Hvala ti što sam shvatio da sam pogriješio i da griješim. Milosno i blagoslovljeno je u tvojemu naručju i tvojoj prisutnosti biti grešan, biti slab. Hvala ti što vadim brvnu iz svojega oka, a ne vadim trn iz oka brata svoga. Iako, čak i kad sam toga svjestan, i dalje to ponekad činim, ali ne ostajem u tome. Hvala ti što se ispovijedamo. Hvala ti što me ljudi znaju po imenu i prezimenu svakoga od nas. Hvala ti što pripadam. Hvala ti na pripadnosti u našoj obitelji, u našoj zajednici, u župnoj zajednici. Hvala ti što si mi u vjeri darovao ljude koji su mi ponekad bliži nego moj vlastiti brat ili sestre. Uistinu mi jesmo braća i sestre. Svaki put kada ljubimo drugoga, svaki put kada ne sudimo drugoga, svaki put kada vidimo dobro u onome drugome. Hvala ti što drugi vide dobro i u meni. Iako znam, često puta vide i ono čim se ne dičim. Hvala ti što ti vjerujemo da će ti biti s nama sve dane života našega. Zahvaljujem, Isuse. Zahvaljujem na svemu u svojemu životu. Kliči i zahvaljuj Bogu koji je živ, koji je prisutan. Bogu koji ne želi da gledamo u čudesa, ona su brojna. Zahvaljuj Bogu
koji želi biti čudo u mojemu i u tvojemu životu, u mojemu i u tvojemu srcu. Zahvaljujemo i kličimo. Isuse, pod zaštitu Tvojega presvetog srca stavljam svako dijete koje je odbačeno. Danas naša zajednica moli i prikazuje za svako dijete koje je odbačeno, kojeg roditelji ranjavaju. Za svako dijete koje misli da je krivo za razvod svojih roditelja. Prikazujemo i stavljamo pod zaštitu Tvoga presvetog srca svaki brak. Da ga osnažiš i ohrabriš i zaštitiš svojom presvetom krvlju. Posebno one brakove u kojima je prisutno prokletstvo, u kojima je prisutna svakodnevna svađa, tučnjava, uvrede, psovke. Zaštiti ih, Isuse. Prikazujemo Ti za svaku osobu koja živi u teškom grijehu, koja Te nikada nije upoznala. Koja, iako je čula za Tebe, nikada nije doživjela ljubav. Pošalji nekoga u njihov život, Isuse, spasi te ljude. Pošalji svjetlo u njihove živote. Posebno prikazujemo i molimo za sve župljane naše župe. Blagoslovi, Gospodine, svaku osobu, svako dijete. Blagoslovi sve učitelje. Blagoslovi sve svećenike. Bdi nad našim svećenikom. Hvala Ti, Isuse, na velečasnom mladenu.